Dobrodošli u Financijske novosti. Nakon završetka nagradne igre i izvlačenja dobitnika u sklopu kampanje XXL kredit za XXL osmijeh, za Brazil su danas otputovali Aleksandar Gojić iz Banja Luke te Adnan Sinanović i Aida Đinović iz Sarajeva. Dobitnici nisu krili svoje uzbuđenje i radost pred sami odlazak na svjetsko prvenstvo u fudbalu. Sretan, uzbuđen, trema, ali ipak sretan i zadovoljan što idem kao njihov komitent dugi niz godina, a sad posebno na ovom putovanju u Brazilu. Nemaš riječi da se zahvališ za tako nešto. Ovo je malo ljudi će uopšte bilo u Brazilu, a ne na utakmici, na Marakani, na sretan, presretan. Čestitamo svim sretnim dobitnicima, a želimo im lijep provod u Brazilu, zemlji poznatoj po karnevalima, kafi i fudbalu. Vjerujemo da će uživati u ovom odmoru i da će dugo pamtiti putovanje. Podsjećamo, sretni dobitnici su osvojili 8-dnevno putovanje za 2 osobe u Brazil, a u nagradni fond uključeni su troškovi avionskog prevoza, smještaja te karte za fudbalsku utakmicu reprezentacija Bosne i Hercegovine i Argentine u Rio de Janeiro. Najbolji su sa nama.